Poštovani gledatelji, dobra večer još jednom, ponovno smo natrag u našem studiju. Naši današnji i sadašnji gosti su ministar gospodarstva Darko Horvat i predsjednik stranke Demokrati Mirando Mrsić. Dobra večer. Dobro večer. Hvala što ste došli. Evo, gospodine Horvat, možda da krenemo od vas, što kažete na rezultat? Zadnji podaci, pardon, evo reći ćemo, više od 95% biračkih mjesta je obrađeno, možemo reći to sad konačno. Zoran Milanović 52,83%. Aktualna predsjednica, dakle Kolinda Grabar-Kitarović, 47,17%. Možemo proglasiti kraj ili... Pa, evo, na samom početku dozvolite mi da poželim dobru večer svim vašim slušateljima, svim vašim gledateljima, sportskim rječnikom. Jedna utakmica je iza nas, imamo pobjednika, čestitka na pobjedi i ono u što sam siguran, jednoj trezvenoj politici kojom će se gospodin Milanović rukovoditi i voditi u ovih sljedećih 5 godina. Sigurni ste u to? Nisam siguran, ali priželjkujem. No, dobro, on je sam slao signale da će biti zapravo dobar najbolji prijatelj premijeru Plenkoviću, da neće raditi ono što je radila predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, misleći na kritike koje su i dolazile između ostalog. Mislite dakle da će to tako biti? Bojim se da tu nekog velikog prijateljstva biti neće, ali da će i premijer i predsjednik raditi u interesu Hrvatske, to bih poželio. Gospodine Mrsić, vi ste evo iz pobjedničkog stožera dolazite. Evo upravo smo. Kako je atmosfera? Atmosfera pobjednička. Šta vi kažete na rezultat? Pa rezultat je u neku ruku očekivan. Vidjelo se već prije prvog kruga da su građani odlučili da Kolinda Grabar-Kitarović više ne bude predsjednica Republike Hrvatske. To se vidjelo, nakon toga i u ovim debatama se pokazalo da ona jednostavno ne vlada materijom i da je previše tih gafova koje su se događale u diskusijama, što je opet dovelo do povećanog broja građana koji su izašli na izbore. To smo isto predvidjeli i sasvim sigurno da pobjeda Zorana Milanovića znači jedan novi vjetar u Hrvatskoj, jedan drugačiji način razmišljanja. I ono što je rekao ministar Horvat što se tiče samog odnosa premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića, tu sam siguran da će se predsjednik Milanović držati slova zakona i ustava i da će tu, za razliku od kolege Grabar-Kitarović, biti dosljedan. Da će ta kohabitacija biti dobra, vjerujete? Pa uvijek su kohabitacije bolje kada su dvije različite skupine, znači jedna desna, jedna lijeva opcija, bolje funkcionirane nego kad su iz iste opcije, bilo da li iz desne, da li iz lijeve. Ono što se vidjelo večeras da je razlika velika, preko 100.000 glasova, i to je s druge strane i poruka nama na lijevom centru da kad se ujedinimo da onda možemo iznijeti pobjedu nad desnim centrom, što znači da u parlamentarnim izborima bi trebali ići ujedinjeni. Razgovarat ću malo o tome, ali ajmo se zadržati samo malo još na rezultatima. Ono što je evidentno je da je Kolinda Grabar-Kitarović dobila većinu u više županija, međutim Zoran Milanović je odnio pobjedu u svim većim gradovima, središtima. Ministre, kako to komentirate? Zapravo je dobio i Zagreb, i Split, čak i Viroviticu. Pa ja se ne bih složio s malo prije izreknutom rečenicom kolege Mrsića. Dakle, kohabitacija između Kolinde Grabar-Kitarović i suradnja predsjednice i sadašnjeg premijera u protekle 2,5, odnosno gotovo 3 godine obnašanja premijerskih dužnosti premijera koji su dolazili iz pozicije ili iz stranke HDZ-a, dovela nas je do situacije da u 3 protekle godine imamo kod nas konačno jednu prepoznatljivu Hrvatsku. Poželjeli smo kontinuitet i željeli smo da se ta prepoznatljivost dogodi u sljedećih 5, odnosno 2,5 godine, odnosno godine dana do sljedećih parlamentarnih izbora, vjerujući da će hrvatski narod prepoznati sve one pozitivne stvari koje su i u segmentu odgovornosti hrvatske vlade, ali i predsjednice Republike, se dogodile u ove protekle 2,5, odnosno 3 godine. Što će se događati i na koji način će komunicirati gospodin Milanović i gospodin Plenković, vidjet ćemo, ali ono što je Hrvatskoj nužno potrebito. Dakle, ne doći u određene animozitete i porušiti ovakvu situaciju do koje smo došli u ovom trenutku u Hrvatskoj. Evo samo da se vratim na pitanje. Dakle, činjenicu da je Zoran Milanović dobio zapravo sve veće gradove, sva veća središta,
jedno pola županije. Dakle, Osijek, Rijeka, Split, Zagreb i u proteklim parlamentarnim izborima i u lokalnim izborima bili su većinoma na strani lijevog biračkog tijela. Mi smo uspjeli dobiti izbore u Splitu, ali ono što je malo prije apostrofirao i kolega Mršić, dakle, mi imamo situaciju gdje se na ovim izborima ujedinila kompletna lijeva politička opcija. Dakle, ovo nije bila bitka između lijevog i desnog centra, ovo je bila bitka između desnog centra i kompletne lijeve političke scene. Dakle, gospodin Škoro u prvom krugu dosta je poremetio odnose na desnoj političkoj sceni i ono u ova dva tjedna drugoga kruga ta kohezijska sila nije bila dovoljno jaka da bi ovoj lijevoj političkoj opciji bila adekvatna protuteža. Upravo o snazi Miroslava Škore govori nikad veći broj nevažećih listića. Tek ćemo vidjeti zapravo koliko ih je točno bilo. Međutim, ima ih nikad više. Evo, više od 4,25% prema nekom zadnjem podatku. Do sada na svim izborima u slavonskim, županijama je to iznad 6%. Ide. Da. Imali smo otprilike 1% nevažećih listića, ovih gotovo 6% u Slavoniji ili gotovo na razini 5% u cijeloj Hrvatskoj, je u stvari iskaz jednog revoltiranog protestantskog glasa koji, evo, nije završio. Jeste shvatili poruku? Pa nije ovo bila politička poruka. Dakle, da si budemo jasni, u jednom trenutku kada se desna politička scena razjedinila, mi smo u nekoliko dosadašnjih izbora gledali iste ili slične situacije. Prije ili poslije bit ćemo svjesni činjenice da u Hrvatskoj još uvijek vlada jedna vrlo, vrlo velika polariziranost između ideologija lijevog i desnog biračkog tijela do trenutka dok tu ideološku neopredijeljenost ili opredijeljenost ne zamijene neke gospodarske i puno bitnije teme, do tad ćemo imati ovakvu političku scenu u Hrvatskoj. Gospodine Mrsić, što bi vi rekli, što se dogodilo tu? Vi imate zapravo iskustvo iz jedne kampanje od prije, od gospodina Josipovića, dakle bivšeg predsjednika države. Znam da ste u jednom trenutku bili ste tu u gostu studiju nedavno. Također ste dali naslutiti zapravo da se trend mijenja, da se zapravo ide prema ovom večerašnjem rezultatu. Kad ste osjetili zapravo da će se stvari tako, da tako kažemo, razviti? Pa, to se već vidjelo. Što je teren zaposla? Kako je poruku slao? Ljudi su slali vrlo jasnu poruku da žele promjenu. I ovo što ministar Horvat kaže da to građani da nisu prepoznali te neke promjene koje su nastale zbog toga što su premijer Plenković i predsjednica radili dobro, građani su vrlo jasno rekli to nije to što mi to želimo, mi želimo nešto drugo. I s druge strane, pojava Miroslava Škore i okupljanje nove desnice oko Miroslava Škore je također poruka HDZ-u. Da, poruka HDZ-u da očito da sadašnja politika koju vode ne odgovara tom jednom ekstremno desnom političkom tijelu što je prije HDZ uvijek skupljao pod svoje skute. Ono što sam također tvrdio da nakon prvog kruga zbrajanje glasova Škore pokazalo se da neće matematika države, da je to račun bez Krčmara. A što mislite, gdje su otišli zapravo ti Škore? Dakle, oni ne žele niti Milanovića, ne žele niti Kolindu Grabar Kitarović, ili su ostali doma. Dobro, jedan dio je sigurno glasao i za Milanovića. Vjerojatno je mali, ali se vidi po izlaznosti u Dalmaciji i u Slavoniji da je većina tih glasača ostala doma ili je ispunila nevažeći listić, odnosno prekrižila, nešto napravila da ta listić ne važi. Što je poruka i za parlamentarne izbore, očito da ćemo u parlamentarnim izborima izlaziti u blokovima, a kažem, ovo što se sada u drugom krugu desilo je ujedinjenje ljevice i svi smo stali iza jednog kandidata, a očito da na desnici... Bilo je puno kandidata još, zapravo, baš bilo je još, ali, steta, da, čak i više da. Nego... Ali očito da ti kandidati nisu imali tako veliki utjecaj u drugom krugu da uzmu Milanoviću glasove, odnosno, nego da pače... Odnosno, nisu uzimali puno u prvome da ne može ući da, u drugom krugu. Tako da je tu vrlo jasna poruka za parlamentarne izbore. A što se tiče HDZ-a, vjerojatno će tu neke stvari se morati preslagivati. Odnosno, nakon izbora će morati izvući neke pouke, jer očito da
pripajanje Škorini glasova nije uspjelo. Evo i prije vas je bio gospodin Božo Skolko u emisiji, on je isto rekao da će HDZ iz ovog morati izvući nekakvu pouku i posložiti se za dalje. Ministre, što zapravo mislite da HDZ tu mora napraviti? Već su zapravo sad krenule na neki način i kritike iz vaših redova. Miro Kovač je dao dosta žestoku i negativnu izjavu prema gospodinu Plenkoviću. Gospodin Jandroković je rekao da je kampanja bila predesna, da je stožer tako zapravo zahtijevao, da je to bila njihova odluka. Dakle, već se zapravo počelo nešto događati u HDZ-u. Što predviđate? Kako će to sve skupa završiti po vama? Evo, samo da se probam vratiti dva koraka unatrag. Dakle, da, poruka je bila da se na Pantovčaku želi nešto promijeniti i vjerujući hrvatskom narodu, a narod je uvijek u pravu, istina je da se predosjećalo da će se neke stvari promijeniti, no međutim ne na ovakav način. Dakle, kad vi jednom ili u jednom trenutku istom čovjeku koji je do jučer bio kandidat, a evo postaće predsjednik, okrenete leđa i velite mu da ne želite njegovu vladavinu kao premijera, pa ga onda u jednom trenutku rehabilitirate. Dakle, nije to baš toliko čista, jasna poruka hrvatskog naroda. Ono što se događa iza kulisa i nekako nas povijest uči nekakvim činjenicama, dakle, sjetit ću vas da se u Slavoniji ta jedna regionalna politika dešavala do sada dva puta. Zadnju smo imali sa inicijativom HDSSB-a, inicijativa koja je u jednom trenutku bila vrlo ozbiljna i inicijativa koja nije uspjela dobiti kontinuitet i propala je. Da li na tragu toga nastaje nešto novo? Dakle, mislite da je doseg Škore HDSSB zapravo? Ćemo, dakle, regionalna stranka u Slavoniji. To ćemo prepoznati. Dakle, Škorini glasači su u prvom krugu postali prepoznatljivi u 5 slavonskih županija. Da li je to jedna kohezijska sila koja okuplja biračko tijelo tog mentalnog sklopa, to ćemo vidjeti u možda nekoliko sljedećih mjeseci. Ali da će se gospodin Škoro sa svojim krugom istomišljenika pojaviti na parlamentarnim izborima, to i mi ocjenjujemo u HDZ-u. Da li ćemo danas sutra nastupati kao nekakvi koalicijski partneri ili ćemo se razići u segmentu parlamentarnih izbora, ovisiti će u puno elemenata. Znači, ne odbacujete ni tu opciju zapravo. Vi na neki način sad i pozivate Škoru. Pa gledajte, dakle, u politici ono o čemu u ovom trenutku ne razgovaramo o bilo kakvoj suradnji na razini HDZ-a i SDP-a. Dakle, u ovom trenutku niti i da eliminiramo uopće takve... Ali će se svi ovi rezultati preliti tako na stranke i na parlamentarne. Da eliminiramo u startu bilo kakve insinuacije takvoga tipa, jer vidim po medijima, po portalima da se već počelo šuškati na takav način. Dakle, HDZ-ovo biračko tijelo može biti sigurno i u ovom trenutku ne vode se nikakvi razgovori na toj razini. Da li će se dogoditi nešto u 5 slavonskih županija, pričekat ćemo pa ćemo vidjeti. Ali ocjena nas u Hrvatskoj demokratskoj zajednici je da se u tom političkom spektru nešto zbiva, da se okuplja jedna politička snaga koja bi na predstojećim parlamentarnim izborima mogla osvojiti određeni broj mandata od kojih bi možda moglo i ovisiti konstituiranje nove većine u Hrvatskom saboru. Dakle, zašto odbaciti i prejudicirati nešto što je vrlo moguće ili što će se možda čak i dogoditi za otprilike godinu dana? Da, dobro, evo, došli su najnoviji podaci. Ma ništa se nije dramatično promijenilo, sve je isto. Dakle, gotovo sve je obrađeno, 98,73%. Milanović, evo, dosegao je više od milijun glasača. To se nekako špekuliralo da je potrebno za pobjedu. Milijun i 50. Tako je, da, 1.019.000. Kolinda Grabar-Kitarović, 915.481. I da, vodi i dalje, mislim, i u Zagrebu, i u Splitu, i u Osijeku, Rijeci. U Vukovaru je Kolinda Grabar-Kitarović za 1000, otprilike nešto više 1000 glasova. Bolje, dakle, zapravo ista situacija. Gospodine Horvat, ovo je zanimljivo zapravo što ste rekli. Vi ste, dakle, detektirali Škoru kao jedan od ključnih problema. On bi mogao biti taj, ajmo reći, crni labud kojeg smo imali na europskim izborima. Sad ste imali Miroslava Škoru. Svjesni ste problema i smatrate da tu treba nešto početi poduzimati. Niste mi samo odgovorili. Ja ne bih apostrofirao to kao problem.
Dakle, taj problem smo imali, taj problem se može pretvoriti u nešto korisno. Dobro, ali ste zbog tog problema izgubili sad predsjedničke izbore, a prije toga na europskim izborima imali izjednačen rezultat sa SDP-om. Dakle, mi i dalje ključni element, ako možemo nazvati ovog poraza, tražimo u svom biračkom korpusu. Dakle, da smo uspjeli dovoljno motivirati svoje biračko tijelo, mislim da ovih 50-ak ili 80-ak tisuća glasova sigurno ne bi bio prijepor i nije to tolika velika razlika kako to u ovom trenutku kroz medije se špekulira. Dakle, ovaj kontingent glasova mogao se osvojiti na prostoru cijele Hrvatske. Da je u tom kampanjskom dijelu bilo ipak malo više intenziteta, da je biračko, ne samo biračko tijelo, već da su članovi, da je taj korpus koji u ovom trenutku ima osjećaj pripadnosti Hrvatskoj demokratskoj zajednici bio agilni, a pogotovo dakle, kad pogledate i malo analizirate rezultate, dakle, dominantna uloga gospodina Milanovića izražena je u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, dakle u 4 odnosno 5 županija sjeverozapadne Hrvatske, uključivo Zagrebačku županiju, i mislim da su se u tim županijama u biti izgubili izbori. Gospodine Mrsić, ko je tu najbolje odradio posao? Hrvatska, urbana Hrvatska je glasala za Zorana Milanovića i tu očito da je korpus koji smatra da smjer kojim ide Hrvatska pod Kolindom Grabar-Kitarović i Andrejom Plenkovićem nije smjer koji bi oni želili da Hrvatska ide. I s druge strane, ministar Horvat govori oko toga da tih 100.000 glasova, da je bila bolja kampanja ili ne, ali 100.000 glasova je ogromna razlika i koja je praktički nenadoknadiva, jer su građani rekli mi želimo promjene i to se vidi. Vidi se i u razgovoru sa ljudima, vidi se kada šećete ulicom gdje ljudi jednostavno kažu ne želimo bivšu predsjednicu da dobije drugi mandat. I to nema čak veze ni sa ideologijom, niti sa stranačkom pripadnošću, nego ima veze sa mandatom koju je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović obnašala. Ono što također iza ovoga slijedi je očito da u HDZ-u se jako razmišlja o što će biti i kako će biti. Za HDZ i za Plenkovića u principu je bolje da je Milanović na Pantovčaku nego da je Kolinda Grabar-Kitarović, jer će onda moći se ipak homogenizirati, jer sada nakon ovoga to je jedan veliki, veliki poraz. I sasvim sigurno da parlamentarni izbori koji su sada redoviti, jer smo u izbornoj godini, će biti puno ranije nego što mi mislimo, jer očito kad da... Kad mislite da će biti? Ja mislim da... Propočeli smo predsjedanje Ja mislim da negdje mi se vrti u glavi datum 14.6. taman će završiti predsjedanje Europskom unijom. U 5. mjesecu ima veliki skup, tu doće pola Europe, idu... Hoće reći, premijer će to svakako htjeti iskoristiti. Će iskoristiti, jasno, kao uspjeh ide sezona, pada nezaposlenost, isplaćuju se regresi, a već 9. mjesec, 10. kad kreće povećani broj nezaposlenih, prestaje sezona, nije baš neko vrijeme. Mislim, bi se složili s tim, idemo na izbore u 6. mjesecu nakon predsjedanja. Pa izbori će biti, rekli ste dobro i sami, ušli smo u izbornu godinu, izbori će biti ili u 6. ili u 9. mjesecu, vidjet ćemo, s obzirom da imamo priliku utjecati na taj izborni datum, ocijenit ćemo kad će to biti najpovoljnije. A hoće prije toga biti unutar stranačkih izbora u HDZ-u? Pa to ćemo vidjeti. Dakle, ono što je činjenica. Vrlo jasno, koncizno i kao potpredsjednik stranke. Dakle, svi oni koji su do današnjeg dana radili sebi unutar stranačke izbore, pogriješili su i radili su štetu i Hrvatskoj demokratskoj zajednici i kandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. S današnjim danom, kad smo proglasili pobjednika, legitimitet je svakoga da sebe vidi u nekim od ulogama koje će biti dužnosničke u poziciji stranačkoj i tu dajem puni legitimitet. Ali do današnjeg dana razgovarati i raspravljati i paralelno raditi predsjedničku kampanju i unutar stranačke izbore, bio sam radikalno protiv toga i zagovarat ću da svi oni koji su se tim ili takvim poslom bavili da su nanijeli štetu Hrvatskoj demokratskoj zajednici i Kolindi Grabar-Kitarović. Hoćete, najavljujete neke kazne možda tu? Nisam ja taj koji će predlagati određene kazne, ali da odgovornost postoji, sigurno postoji. Hoćete imenovati čija? Pa evo, recimo, vidjeli ste i današnji dan, dakle, jedva se čekalo da se neke stvari obznane kao rezultati, već smo počeli sa određenim polemikama. Dakle, štetno za stranku.
Imat ćemo analizu izbornog procesa, imat ćemo analizu samih izbornih rezultata. U utorak imamo sazvanu sjednicu predsjedništva i nacionalnog vijeća gdje će se točno vidjeti po kojim županijama i po kojim gradovima su se ili se posao na adekvatni način odradio, gdje smo zakazali, i nakon toga mogu slijediti kritike. Ovakve kritike na pamet nit služe svrsi, a niti su dobre za stranku. Dobro, zanimljivo. Gospodine Mrsić, vi ste u zadnjoj emisiji kad ste tu kod nas gostovali zapravo dali jednu zanimljivu izjavu. Rekli ste da je uključenje Milijana Brkića znak da Andrej Plenković ne kontrolira HDZ. Pa jasno da je uključenje Milijana Brkića bio potez očajnika sa ciljem da se mobilizira što više glasača HDZ-a, i to se vidjelo. Nakon toga i vidjelo se to da je nakon uključenja Milijana Brkića porastao entuzijazam ljudi u HDZ-u i posebno u Hercegovini. To se vidjelo i vidjelo se vrlo, vrlo jasno, ali to onda je vrlo jasan signal da Plenković ne kontrolira procese unutar stranke. Druga stranka, neću, gledam kao neko izvana, kao građanin, dakle, što se dešava. Ja očekujem, što je uvijek je tako u politici, da će u HDZ-u krenuti jedna oštra čistka, borba. Noć dugih noževa vjerojatno će vrlo brzo uslijediti, očito da pitanje koja će struja pobijediti, stoga su parlamentarni izbori nakon toga vrlo, vrlo izgledni. Ministre, što vi imate? Imate što da dodati tu? Milijan Brkić, uključenje u kampanju. Gledajte, je to za neki način i alibi premijer bio odličan? Svaki od nas gleda ove političke događaje iz svog kuta sobe, kroz svoje naočele ili riječima premijera, kroz svoju optiku. Gospodin Brkić je bio dio izbornog stožera i kampanje od samog dana. To što je on u ovih zadnjih desetak dana bio posebice angažiran i animirao biračko tijelo u Bosni i Hercegovini je u stvari jedna potpuno normalna situacija i činjenica s obzirom iz kog rodnog područja dolazi i koliko su mu tam ljudi skloni, koliko mu ljudi vjeruju. Jeste zadovoljni kako je to odrađeno? U Bosni i Hercegovini je napravljen dobar posao. Ali ima puno prigovora i zapravo prijavljenih nepravilnosti upravo iz Bosni. Pa čujte, ja u Međimurskoj županiji sam imao niz primjedbi, ali koliko vidim DIP se na te primjedbe nije baš nešto posebice obazrio. Tako će, siguran sam, biti u Bosni i Hercegovini, tako da svi ovi rezultati koji će nakon provedenih analiza biti oni vjerodostojni i konačni dati će za pravo zaključiti da je gospodin Brkić u izbornoj kampanji od samoga početka, da je u ovih desetak dana dobio posebnu ulogu unutar izbornog stožera i posvetio se izbornim područjima unutar Bosne i Hercegovine i da je taj posao isto tako dobro odradio. Zanimljivo. Bit će zanimljivo jako. Da. Gospodine Mrsić, niste više član SDP-a, Davor Bernardić vas je izbacio iz stranke, međutim, jako dobro poznajete SDP, pa ću vas zato i pitati. Šta će se po vama događati dalje sa tom strankom? I je li po vama zapravo Davor Bernardić danas ojačao ili oslabio? Pa u svakom slučaju će stvari koje su u SDP-u bile jasne i razlike koje su se jasno vidjele, će opet otići pod tepih i Davor Bernardić kao političar koji je već prošao puno bitaka unutar stranke će te stvari držati pod tepihom i neće ih eskalirati, jer očito da mu prestoje prvi izbori na koje će on jasno krenuti kao predsjednik stranke. Dobro, Davor Bernardić, ali ljudi oko njega koji ipak očekuju nešto konkretno od njega, pogotovo kad se budu slagale liste za parlamentarne izbore. S druge strane, na Pantovčaku će biti Zoran Milanović koji će također vjerojatno htjeti možda sugerirati ili na neki način to ovisi o Davoru Bernardiću i o njegove snazi kao lidera SDP-a, ali sasvim sigurno da one podjele će biti ispod tepiha, i s obzirom da ovaj dolazak Zorana Milanovića na Pantovčak je zamah i vjetar u leđa SDP-u, i ne vjerujem da će u SDP-u biti nekih velikih potresa. A na samom Davoru Bernardiću je da osmisli strategiju i politiku kojom će dovesti SDP u poziciju da sastavlja vladu.
ovo je primjer kako smo zajedno se udružili bez obzira na neke male razlike među nama i podržali Zorana Milanovića. Dobar Bernardić je jednom prilikom izjavio, bio dosta oštar, rekao je da svi su dobrodošli u nekakvu novu koaliciju za parlamentarne izbore. Izuzev, spomenuo je vas i Bojana Glavaševića. To morate pitati njega što je on s tim mislio. Ali dobro, družili ste se dosta u zadnje vrijeme po skupovima, jer osjećate da se tu ipak nešto promijenilo. Kad se pobjedi, onda ipak budu svi malo otupe oštrice na neki način. Da, nema nekakvih promjena. Ja sam izašao iz stranke, stranka i ja smo se razišli, osnovao sam novu stranku, stranka raste i sasvim sigurno da je nešto što ćemo dalje raditi, na čemu ja insistiram, je ukrupnjavanje tog lijevog centra, jer očito da SDP će imati parlamentarne izbore sa HSU-om i HSS-om, a da postoji jedan velik broj stranaka koje su izvan te moguće koalicije. To bi išli u dva bloka. Išli bi u dva bloka kao 2000. I tu su razgovori već krenuli i mislim da je tu dosta plodno tlo da se ide na taj način. Gospodine Horvat, osim Miroslava Škore, još je detektiran, ja bih tako rekla, prema izjavama iz stožera i ovog što smo gledali u cijeloj kampanji, detektiran je još jedan možda ključni problem zbog kojeg je aktualna predsjednica izgubila ove izbore, a to je grad Zagreb, odnosno odnos njen sa Milanom Bandićem. Mnogi su smatrali da je to previše jedan intimiziran odnos, ne znam kako to nazvati, ona je zapravo davala i takve izjave da bi mu nosila i kolače ako završi u zatvoru, nosila mu i onu tortu, svugdje su se pojavljivali zajedno na razno raznim događanjima. Mislite li da je to zapravo također dosta štetilo u ovoj kampanji? Je li vam se sviđalo uopće takav odabir za kampanju? Rečenica pred HDZ-om je noć dugih noževa, je meni ovako zazvučala malo poetično. Dakle, noć dugih noževa iza SDP-a je očito ostavila preduboke tragove da se SDP toga ne sjeća. Oni su frakcije, to već prošli. Frakcije koje su se unutar SDP-a dogodile i da stvar bude interesantna. Gospodin Mrsić govori iz iskustva. Ti dugi noževi i odrubljene glave polako su se opet počele vraćati na kup. To je samo dokaz da se to u HDZ-u neće dogoditi. Dakle, mi ovakvu grešku, siguran sam, nećemo napraviti. Da je unutar ove predizborne kampanje bilo određenih gafova, bilo je. Je li gaf ali, Zagreb? Je li to po vama gaf? Pa da, mi ono što smo izgubili u Zagrebu, mi nismo u nekim krajevima, odnosno niti u Slavoniji, niti u Dalmaciji mogli nadoknaditi. Glavni grad Hrvatske kao i najveća izborna baza, bez obzira čija, mislim da je donio jednu dobru prevagu na stranu gospodina Milanovića, ali bez obzira na potenciranje gafova koji su se ili hoćemo li ih uopće tako zvati. Dakle, sve su to bili dobronamjerni gafovi i nigdje tu nije bilo tendenciozne bilo kakve zločestoće. Ono što je činjenica u svemu ovome što se događalo u ovih proteklih 6 mjeseci, dakle, ja ću se vratiti samo u jednu izbornu kampanju u kojoj su dominirala dvije osobnosti, Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića. Dakle, vidjelo se da u tom kontekstu Zoran Milanović ničim ne može parirati gospodinu Plenkoviću. Sljedeći izbori parlamentarni koji nam se događaju, imamo još jednu slabiju osobnost na razini ili s aspekta lijeve političke osobe, lijevog političkog spektra, to je gospodin Bernardić. Dakle, ta razlika u osobnosti, u političkom iskustvu, u znanju, u svemu onome što su ti ljudi radili u proteklih 10 godina je ogromna i mi si priželjkujemo jednu političku osobnost na čelu političkog spektra, dakle priželjkujemo si gospodina Bernardića, a vidjet ćete kako će izgledati ta politička sučeljavanja, to dvoje ljudi. On vam ima veliku moć preživljavanja, nemojte to pocijenjivati. Znam što prejudicirate, dakle, ono u što sam siguran, dakle, mi ćemo u parlamentarne izbore sa predsjednikom sadašnjim, gospodinom Plenkovićem, dakle, u ovom trenutku pozicija njegova mislim da nije ničim ugrožena, dakle, izbori koji su, rekao bih, iza nas su bili izbori Zorana Milanovića i političkog spektra iza nje i gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Ta je utakmica iza nas, polako kreće priprema za parlamentarne izbore i vidjet ćemo u kom kontekstu će se na njih izaći i koji će političke opcije biti kao koalicijski potencijal. Evo, gospodine Mrsić, na samom smo kraju.
Koje prve poteze zapravo očekujete od budućeg predsjednika i koga vidite u njegovom timu? Vi ste zadnji put rekli da vas ne zanima, pitala sam vas to, je li se već znaju neka imena? Ne, imena se ne znaju. Znači, se bar nagađa ako bi mogao. Ima jasnih nagađanja, to najbolje zna Zoran Milanović, on će sastaviti tim koji njemu odgovara, sasvim sigurno da na Pantovčak će doći ljudi koji su kompetentni za određena područja koja su potrebna da možete dobro obnašati dužnost predsjednika države. I ono što je sasvim sigurno, da će se Zoran Milanović držati zakona i ustava i da će u tome biti dosljedan, za razliku od sadašnje bivše predsjednice koja je u tome bila nedosljedna. Ništa, hvala vam puno na gostovanju, bilo je jako zanimljivo. Dragi gledatelji, budite s nama i dalje, vraćamo se uskoro u naše studije.